Poštovani gledaoci i slušaoci Radio Televizije Bosne i Hercegovine, dobrodošli u još jedno izdanje religijskog programa, novo izdanje emisije Religijski forum. Danas ćemo govoriti o jednoj teme koja prilično zaokuplja pažnju javnosti posljednjih, ne samo mjeseci, već i posljednjih nekoliko godina, a to je radikalizacija unutar vjerskih zajednica, unutar različitih religijskih pokreta širom svijeta. Prisutan je to problem ne samo u Bosni i Hercegovini, nego skoro na cijeloj zemaljskoj kugli. Svi pričamo i govorimo o ekstremizmu, o fundamentalizmu koji se zna javiti, no to je tema i to je problem koji je prisutan već koliko postoje i same vjerske zajednice, koliko uopšte i postoji religija, a to je naravno otkada postoji i čovjek na ovoj planeti. Zbog čega se radikalizacija i ekstremizacija unutar vjerskih zajednica javlja i kako se boriti sa takvim problemom u 21. vijeku, to su pitanja na koja ćemo pokušati naći odgovore u današnjem izdanju emisije. A u današnjem religijskom forumu naši gosti su magistar Senad Ćeman sa Fakulteta islamskih nauka u Sarajevu, zatim profesor dr. Vladimir Stupar, starješina Saborne crkve u Sarajevu i profesor na Bogoslovskom fakultetu u Foči, te profesor dr. Monsignor Franjo Topić, profesor na Katoličkom bogoslovnom fakultetu u Sarajevu i predsjednik HKD Napredak. Želim vam dobrodošlicu u današnje izdanje emisije i nadam se da ćemo zajednički doći do odgovora koje tražimo i koje zanimaju zaista većinu ljudi u Bosni i Hercegovini, ali i mnogo šire. A prije nego što počnemo govoriti i razgovarati ovdje u studiju o tome kako se izboriti sa ovim sveprisutnim problemom, pratit ćemo prilog koji je o ekstremizmu i fundamentalizmu u vjerskim zajednicama, ali i šire, pripremila kolegica Sevda Cura. Samo Sjedinjene Američke Države dnevno potroše više od 9 miliona dolara za borbu protiv ISIL-a u Iraku i Siriji. ISIL tokom jednog dana sa više od 50.000 različitih Twitter naloga iz cijelog svijeta postavlja i do 100.000 objava. Niko ne zna brojnost ISIL-ove vojske. Pentagon vjeruje da je riječ o nekoliko desetina hiljada vojnika. Ipak, svi se najviše boje takozvanih spavača, ekstremista koji čekaju naredbu za djelovanje. No, ISIL je samo jedna organizacija i pritome najbudnije je posmatrana, čiji su članovi bespogovorno spremni poginuti za političku ideologiju koja nastoji cjelokupni život muslimana uskladiti sa njihovim tumačenjem islama. Mi saopštavamo dobre vijesti o proširenju kalifata na Zapadnu Afriku, pošto smo prihvatili vjernost naše sunitske braće koja se bore za džihad. Spreman sam umrijeti kao i svi borci na ovom frontu. Pobjedit ćemo u ovom ratu našim požrtvovanjem. Za mene ova teritorija ruska. Komunisti su je predali, ali sada mora biti vraćena ruskom narodu. I među državljanima naše zemlje ima onih koji su spremni umrijeti na ratištima dalekih zemalja kako bi pomogli svojoj braći po vjeri. Poneseni ratnim prokličima, neki su se i uputili u Ukrajinu da oslobode Krim ili u Sveti rat za Islamsku državu. Tradicional, četnikov. To bili vojn za slobodu Turci u Srbiji. Jak bil Srbi po Turci. Iako sociolozi vjeruju da su se ovi bosansko-hercegovački ratnici ruskim ili vojnicima ISIL-a preključili zbog materijalne dobiti, ne zanemaruju činjenicu da su to ljudi koji više od dvije decenije žive u sredini koja potpiruje vjersku netrpeljivost. Najodgovornijim smatraju političare koji manipulacijama kreiraju stalnu međunacionalnu i međureligijsku netrpeljivost. Većina ovdašnjih politika i političara bi naprosto bili nezamislivi kada ne bi permanentno podgrijavali konflikte, nacionalne tenzije, strahove, nesigurnosti, pri čemu onda im dobro dođe da upru prstom u nekog drugog koji je kriv za ovakvu situaciju koja je teška u društvu i s druge strane da upru prstom na sebe, da su oni jedini garant da se može opstati i kako sačuvati svoju naciju, svoju, ne znam, vjeru, svoj entitet, svoj kanton i tako dalje. Od odgovornosti ne oslobađaju ni vjerske zajednice. Religijske institucije u Bosni i Hercegovini nikad nisu pokrenule pitanje odgovornosti za ratne zločine,
jer je religija služila u ratu kao čista ideologija, čak neka vrsta motivatora u pojedinim religijskim institucijama za praksu ratnih zločina. Dok to ne učine, religijske institucije u Bosni i Hercegovini ne mogu računati na to da grade sistem vrijednosti koji bi onda u društveno polje vratio moralnost, odgovornost i humanost. Bosansko-hercegovački ekstremisti koji su upali u zamke radikalnih pokreta velika su opasnost za domaću sigurnost, smatraju sociolozi. Naročito jer se u posljednje vrijeme nacionalizam užurbano širi cijelom Evropom, koja ne prolazi način da ga zaustavi. Za mene je jasno da radikali s obje strane žele podijeliti nas, normalne ljude, žele radikalizirati situaciju. Neonacisti u Drezdenu ili drugdje, oni žele ovu podjelu društva, žele se boriti protiv muslimana, a imate i islamiste koji žele isto, imaju isti cilj. To je poenta ove diskusije. Mi kao civilizovano društvo tome se moramo oduprijeti, muslimani, kršćani i ateisti. Stručnjaci zaključuju da državne vlade diljem svijeta ne mogu zaustaviti ekstremiste ekspanziju nacionalizma. I zato vjeruju da je najveći zadatak na religijskim zajednicama da svoje članove podsjeti na temeljne postulate vjera i upute ih na suživot sa sunarodnjacima koji drugačije misle i žive. Kada govorimo o radikalizaciji unutar vjerskih zajednica, unutar religijskih pokreta, već smo i kazali da to nije proizvod 20. ili 21. vijeka, već nešto što postoji već hiljadama godina unazad, ali danas je nekako sve prisutan i u medijima i u svakodnevnim razgovorima i dijalozima. I upravo se zato treba upitati šta je to što pokreće jedan takav pokret unutar vjerskih zajednica. Gospodine Čeman, kada posmatramo evo upravo ovakve radikalne, ekstremističke, fundamentalističke pokrete kojih ima u svakoj vjerskoj zajednici, u nekoj su možda prisutniji ili možda bolje eksponirani ili bolje primijećeni nego u drugima, šta je to što unutar jedne vjerske zajednice pokreće jedan dio vjernika, jedan dio, možda da ne kažemo samo vjernika, bolje kažemo onih koji pripadaju toj vjerskoj zajednici i pokreće ih da svoja tumačenja, evo u ovom slučaju ne samo islama, nego bilo koje druge religije, pokušaju nametnuti svima ostalima do te mjere da to zaista prelazi u radikalizam. Prije svega razloga je jako puno. Ono čime se mi danas ovdje u ovoj emisiji bavimo jesu posljedice koje imamo od tog globalnog problema koji je radikalizam, kao što smo vidjeli u ovom prilogu i kao što uopće znam. Ja bih volio da mi danas govorimo o onome što jeste osnovno učenje religije i ono što je naša osnovna zadaća, ali mi se zajedno svi moramo nositi sa ovim problemom, jer radikalizam proizvodi probleme u porodicama. Sa porodicama smo i mi iz vjerskih zajednica, sa tim ljudima koji su direktno pogođeni tom radikalizacijom. Razloga je puno, ja bih možda ovdje izdvojio evo dva razloga ili tri osnovna. Osnovni razlog je neznanje. Ljudi koji krenu putem radikalizma zapravo ne poznaju ni svoju ulogu na ovom svijetu, a ne poznaju ni svoju religiju. Kratko bi bilo kazati recimo da muslimani u svakoj molitvi, na svakom rekatu, u svakoj fatihi mole Boga da ih uputi na pravi put. Radikalizacija nije pravi put. Iza radikalizacije ne stoji vjersko učenje, ne stoji ni jedna institucija. Vi kad ste napravili prilog ovaj koji smo vidjeli ovdje, ispred muslimana se postavlja recimo ISIL. Mi uopće ne znamo koga oni predstavljaju. Niti znamo imenom i prezimenom uglavnom koji za njih stoji. Drugi problem jesu vanjske spletke i unutrašnja nemoć. To je još jedan od razloga koji goni ljude u taj radikalizam. U radikalizam može da otjera ljude neko njihovo nezadovoljstvo, revolt. Ne čuju ih ljudi, njihove potrebe osnovne koje imaju. Mi imamo na sceni da se ratuje ne samo protiv pripadnika jedne vjere, recimo, nego se ratuje protiv doma, uništava se dom, uništava se domovina. Imamo situaciju o kojoj ste vi govorili u ranijim emisijama. 17 miliona ljudi jedne države, Sirije, je pokrenuto sa svojih ognjišta.
Sve su to razlozi, naravno nisu jedini, ali svi oni zajedno ne mogu biti i ne smiju biti razlog radikalizacije i ne smiju biti predstavljeni kao način rješenja bilo kojeg problema, jer se nijedan problem na takav način ne može riješiti. Profesore Stupar, slažete li se s time da je neznanje glavni razlog ili možda čak i osnovni kada se radi o radikalizaciji unutar vjerskih zajednica ili ima i drugih podjednako važnih? Zaista ovaj problem je kompleksan i ne može se odgovoriti sa jednostavnim odgovorom. Međutim, ono što karakteriše u stvari ovaj problem i što ga na neki način reklamira ili predstavlja, jeste upravo to da on dolazi od religije, odnosno od vjere i od vjerskih ljudi, a to u suštini nije tačno. Dakle, prosto evo, vidite sva ova ikonografija i ovaj lijepi prilog koji ste vi spremili, on zaista je stavljen u jedan kontekst. Bitno je kako posmatramo čovjeka i kontekst, u kom kontekstu ga u stvari posmatramo. Možemo reći da je najveći čovjekov neprijatelj od iskoni, to je đavo, on je čovjekomrzac i čovjekubica. I on pokušava na razne načine da zametne svoje tragove i da, ali opet mi po plodovima vidimo da svaki čovjek, normalan čovjek, vidi šta je dobro, šta nije dobro. I mi po plodovima možemo poznati svakog čovjeka, odnosno kako on živi, kako vjeruje i kako projavljuje svoju vjeru. Mislim da je danas jako dobro i korektno staviti problem i prebaciti sav teret na religije. Vidjeli ste i ovi sociolozi, oni tako kažu kako treba religija da uradi ovo ili ono, da pokrene priču o ratnim zločinima i tako dalje. Međutim, svaki čovjek je odgovoran i možemo reći da se čovjek nalazi prosto u radikalizaciji ili u ekstremnim uslovima kada je u pitanju život i smrt. Dakle, naše određenje prema životu, mi kažemo kao vjerujući ljudi, Boži ljudi, da je naše određenje prema Bogu, takva radikalizacija u stvari ne proizvodi i ne stvara problem drugim ljudima koji takvi nisu ili se nisu usmjerili prema Bogu. Drugi ljudi koji su se usmjerili prema smrti, a to se vidi po plodovima koji, po njihovim djelima, dakle, po onome kako misle, kako djeluju i kako rade, takvi ljudi hoće u stvari da se zaodijenu na neki način, da se predstave, da pripadaju nekoj religiji, da bi imali legitimitet. Najveća zloupotreba u stvari jeste činiti zlo u ime Boga. I to je najgora podvala i laž. Dakle, oni koji nisu istinski vjernici, nego samo uzmeju oblik neki ili koreografiju i prosto, evo, i onda kažu, evo vidite to, radi religijski ljudi. Ali smo toga kroz istoriju imali u jako puno slučajeva da su se brojni pokreti, brojni ratovi vodili upravo u ime Boga. Znamo da nijedan religijski pokret to ne odobrava. Pa znate kako, ljudi imaju određene ciljeve i konačni cilj i konačno čovjekovo naznačenje jeste savršenstvo, dakle, ili oboženje. Kada ljudi to ne mogu da ostvare, onda oni postave neke druge ciljeve, ali i dalje su pripade određenoj vjeri, određenom narodu i tako dalje. Dakle, svaki čovjek u stvari svjedoči za sebe u kojoj mjeri je on ostvario sebe kao ličnost. I svakako da su ljudi nekako, imaju tu potrebu da pripadaju nekom, imaju negdje potrebu da se predstave da neko stoji iza njih. A najveći autoritet koji može da stoji iza čovjeka jeste Bog. I zamislite vi sada kad kažete da radite nešto u ime Boga. U stvari to je najgori oblik i zloupotreba i zbog toga nastoji nesporazum među ljudima, zaboravljući elementarnu činjenicu, a to je sloboda. Dakle, svaki čovjek kao slobodno biće, ako mu nametnemo dobro, u pravoslavnoj crkvi ima jedna, da kažem, izreka koja oslikava odnos pravoslavnih prema drugom čovjeku, a to je da dobro koje se ne učini na dobar način nije dobro. Dakle, mi ako želimo drugom čovjeku dobro, on mora slobodno da prihvati to dobro. Nema nametanja, nema radikalizacije. S druge strane, ima još jedna mudra izreka koja kaže da je put za pakao
popločan dobrim namjerama. Dakle, to što neko ima dobru namjeru, to ne znači da je on i dobronamjeren. Profesore, monsignore Topiću, zbog čega je radikalizam danas toliko privlačan? Mi vidimo da veliki broj ljudi i na istoku, ali i na zapadu se jednostavno povodi za ovakvim jednostavno nekako ekstremnim stavovima. I kada je nacija, i kada je religija u pitanju, i kada su različiti vjerski stavovi u pitanju, pa vidimo da se to jednostavno kulminira na različite negativne načine. Zbog čega to privlači toliki broj ljudi? Nije to u pitanju šačica, nije to par stotina ljudi. To su desetine hiljada, pa možda čak i milioni ljudi koji su involvirani u te različite radikalne pokrete. Šta je to što ih privlači? Prije svega to je u čovjeku unu duše. Mnogi ljudi su skloni svađama, to vidimo na svakodnevnoj razini. Dakle, u čovjeku postoji također nešto što je zlo i to se onda očituje na različite načine. Nisu svi ljudi dobri, znamo to iz čitave povijesti, u ostalom religijske već rečeno zajednice i trebaju raditi, jest zadaća da čovjek bude bolji, jer to je naprosto osnovni cilj i onda društvo i svijet. Međutim, to ne ide naravno lagano. Ovo što se tiče ovoga priloga i ISIL-a, to je čista politika i borba za vlast. Po mom sudu je to prije svega zloupotreba vjere, jer se lakše onda može ratovati, lakše se ljude može animirati, kad, jer to začinite sa Bogom, sa vjerom, sa autoritetom, jer ne može biti veći od Boga. I onda se lakše motivira ljude. Mislim da i ono što je isto tamo značajno, dakle, kod nas je tu osjetljivije ovdje eventualno, dakle, to muslimani ratuju s muslimanima. Tako da se ne može reći da je to neki vjerski, ne znam, međuvjerski rat. Možda je dobro podsjetiti ovaj fundamentalizam, radikalizam je iz prošloga stoljeća, odnosno 19. sad je već, iz 19. stoljeća nastojali smo u Americi. Znate. Uostalom, svaki čovjek je u biti fundamentalista. Zašto? Stvar bi želio da svi ljudi budu njegove vjere, kulture, boje kože, rase, šta god hoćete. Političke stranke i tako dalje. Zato samo je tu pitanje mjere, dakle, i sredstava koja ćete upotrebiti, koja se spremni upotrebiti. I onda, naravno, uvijek je to vjera uvijek dobro dođe. Znate, čuli su i čak su i ateistički ovi neki lideri nastojali zloupotrebiti vjeru i imati pokriće iz vjere od Boga i tako dalje, iako su, dakle, nisu bili vjernici. Uostalom imamo u povijesti puno onih koji su proglasili božanstvima od cara Augusta pa dalje. Dakle, to je uvijek tako napast. Albert Camus, ali francuski pisac, je rekao, govoreći o vlasti, a to ovo je u biti, sad govore o vlasti, o dominaciji nad grupom, ljudima, eventualno čitanjem svijetom, kaže da svaki čovjek, barem jednom u životu, poželi da bude Bog. Tako, recimo, naravno da su tu razlozi bezbrojni. Znate, ima od ekonomske čisti, od ovoga vladanja, tamo je, treba reći i to da su ovi nastali, ISIL je isto nastao pomalo proizvodnjom Zapada. Znači, tu je isto Zapad jer njih jedno vrijeme upotrebljava u borbi protiv, ne znam sad, u Siriji protiv Asada i tako dalje. I onda se, sad je to postalo preveliko, sad je teško, otjelo se kontroli. Dakle, tako da, naravno, možda ako hoćete, ne znam, će biti poslije prilike da uloga vjerskih zajednica. Naravno, vjerske zajednice, nitko ne naučava to nasilje. Da, ali, samo me pokušaju rješenja, znači i odgovorima ćemo govoriti. Ali je teško, znate, vi možete propovjedamo svejedno kršćanstvo 2000 godina, ostalo islam je, jeli, 600 godina mlađi, dakle, pa neke faze još i treba proći također. Zato u Europi nije ovako moguće više danas upotrebljavati vjeru, znate. Neće, naprosto postalo je, Europa je u tome puno tolerantnija i naprosto prošla. Možda naravno, je Evropa... na takav način, ali na možda neki sofisticiraniji se da. Evropa, dotakli ste se ispričava jedne... se, Evropa je također imala vjerske ratove, imala katoličke, imala vjerske, svejedno protestantske. U maloj Švicarskoj su ratovali tri vjerske skupine međusobno u 16. stoljeću. Prema tome je rat pripada, nažalost, davno je rečeno jer na početku, da je rat otac svega. Nosimo u sebi, mi smo ti koji nosimo u sebi zlo, koji nosimo sklonost prema zlu, dakle prema borbi, prema svađi. Kazali ste da ovdje nije u pitanju međuvjerski rat zato što uglavnom se bore pripadnici iste denominacije, iste vjerske zajednice, ali isto tako činjenica da svaki ili skoro svaki ekstremistički ili radikalan pokret se prvo okreće svojoj vjerskoj zajednici u kojoj pokušava
preuzeti dominantnu ulogu, riješiti se onih koji su umjereniji, onih koji zagovaraju neku umjerenu struju. Nije to samo problem kada je u pitanju ni ISIL, niti islam. Dešavalo se to u svim vjerskim zajednicama. Zbog čega, u stvari kako, riješiti taj problem da jedna radikalna frakcija unutar jedne vjerske zajednice ne postane dovoljno jaka, jednostavno da bude marginalizovana onim mainstreamom ili onim umjerenim razmišljanjem? Pa naravno da se, prije svega, vjerski lideri trebaju oglašavati to, jel, sprečavati, pozivati, pogotovo u teškim situacijama, kao što je kod nas bio prošli rat. Dakle, mislim da je vrlo dobro što se sadašnji rejs ogradio od slanja ljudi u Siriju, svejedno u Irak ili bilo gdje. Mislim da je to važno. Naravno, ljudi vas opet neće slušati. Djeca istu stvar ponavljate 5 puta dnevno, pa ne sluša se, znate. Tako da to nije. I ne treba, po mom sudu, prevelike terete stavljati odgovornost vjerskim zajednicama. One imaju, svi smo odgovorni, smo jednako odgovorni. To je vrlo važno, kao što vjerske zajednice nisu jednake. Imaju uvijek različiti, jel, zavisi od situacija, zavisi od konteksta, zavisi naravno i od politike, već rečeno. Dakle, politika naravno da to, jel, koristi kad treba, jel, dakle, tako da. Ono što bi, ako hoćemo sada, jel, ići neke korijene ili rješenja, da mi u sebi i oko sebe širimo dobro, dakle, da odgajamo ljude za dobro, da, od djece, od prvog razreda škole, da igračka, da ne dajemo puške i pištolje djeci, znači. Mislim, to je već vježbanje rata na neki način. Znači. Naravno, ponavljam, svi čujte, utakmice su rat, samo ne civiliziran način. Ljudi odu, u osnovu imamo, u nas osjetljivije kad je među nas, u osnovu navijači Dinama i Hajduka odu redovno, tamo negdje kod Karlovca ima neka velika pumpa i tako, parking, pa se lijepo potuku, znate, hrvatski, katolički, kako god. Evo tamo u ljudima postoji to, znate, i ne treba zatvarati oči. Naravno, zadaća je svi ljudi, čitavog društva, medija, dakle, da u ljudima budimo ono što je dobro, znate, ono što je pozitivno, ono što je lijepo, znate. Gospodine Čeman, evo da se vratimo upravo ovome unutar vjerskom sukobu. Činjenica, evo kada govorimo o islamu, kada govorimo i o takozvanoj islamskoj državi, da unutar islama, pa čak i u Bosni i Hercegovini, i ti neki radikalni pokreti ekstremistički su zaista minimalan broj ljudi privlače. On je možda čak i na nivou neke statističke greške. Ali taj mali broj ljudi, ta jedna šaka unutar, recimo, islama u ovom slučaju, privlači i tekakvu pažnju i medija i javnosti. Na taj način se čini da oni možda više štete nanose samom islamu nego bilo kome drugom. Ja mislim da u dijelu vašeg pitanja zapravo stoji i odgovor na ovo pitanje. Najveća žrtva cijele ove priče savremene o terorizmu su sigurno islam i muslimani. Ono što nama daje nadu da je bilo i ranije pokušaja razne vrste, islami kao vjera i muslimani kao pripadnici te vjere su nadišli sve te izazove, sigurno će nadići ove izazove. Nije ovo prvi puta da se povede ovakav jedan način borbe protiv islama i muslimana od strane samih tih muslimana. I zato sam na početku namjerno kazao da je važno tu neznanje tih ljudi. Mnogo bi manja šteta bila od tih ljudi da oni imaju mnogo manje prostora. Čuli smo u ovom prilogu koliko Twittera, koliko tih društvenih mreža koriste ti ljudi da plasiraju tu svoju ideju. Nažalost, danas je vijest u medijima da je, recimo, ne znam, da je čovjek ujeo psa, nije više da je pas ujeo čovjeka. Upravo se traže takvi razlozi. Danas imate na desetine, pa ako hoćete i na stotine pozitivnih primjera vjerskih zajednica, njihovog nastojanja u Bosni i Hercegovini, neće biti ni jedan prilog. Ali ako neko napravi jedan problem, to će biti ne samo u vijestima, nego će to biti prva vijest. Mislim da kompletna atmosfera je doprinijela popularizaciji. Svi se možemo osjećati ovdje odgovorni i svi se možemo zapitati zapravo gdje nas to vodi. Adresirati to na vjerske zajednice, to je jedna od legitimnih, da kažem, adresa na koje se može uputiti takvo pitanje. Ali sam siguran, kao što su sigurni svi gledaoci koji nas gledaju večeras, da bi stanje bilo mnogo gori, da nije vjerskih zajednica i da nije tumačenja vjere. Mi moramo biti svjesni, ja bih da iskoristim samo priliku da podijelim jedno razmišljanje. Vjera je bila kod nas potisnuta iz javnog prostora nekoliko decenija.
Zatim su ljudi mislili da vjeru mogu da uče kako hoće i od koga hoće, da mi to često kažemo, da našoj omladini, današnjoj muslimanskoj, bude autoritet šejh Google, koji je danas postao ukucaj, neko nam od nekud kaže kako treba da radimo i tako dalje. Možda je ovo prilika da razmislimo zaista kako i na koji način trebamo da učimo svoju vjeru, da učimo svoju djecu, da znaju svoje, da vole svoje, da poštuju tuđe. To je uvijek bilo kod nas u Bosni, drugačije ne može biti. I upravo s tog razloga Islamska zajednica u Bosni i Hercegovini ne samo da se rado odaziva na ovakav forum kao što je ovaj danas, ja se zahvaljujem televiziji i vama u emisiji, nego inicira neka pitanja kroz deklaracije, kroz platformu o dijalogu, kroz centar za dijalog Vesatiju, gdje želi da širi kulturu, umjerenost i kulturu dijaloga. Jednostavno zato što kod nas u Bosni i Hercegovini nije moguće drugačije, ne treba nam drugačije. Mi možemo da budemo svijetal primjer drugima kako i na koji način možemo zajedno, evo mi ovdje danas razgovaramo o istim problemima i ja mislim da dijelimo zapravo iste izazove. Možda mi muslimani u ovom vremenu ipak malo više od ostali. Upravo zbog ISIL-a, upravo zbog tog nemira kojeg imamo dole, ratova i tako dalje, vjerujte, nije ni malo ugodno biti musliman u svijetu danas bilo gdje, jer najlakše je, i toga smo svjedoci, diskriminirati čovjeka ili eliminirati ga jednostavno tako što mu se kaže, ne znam, on je fundamentalista, ako, na primjer, ne pije alkohol na nekom prijemu i tako dalje i tako dalje. Dakle, tu moramo malo vidjeti šta je to što je umjereni jedan stav, šta je to što je ovo što reče profesor, svako od nas želi da ima to svoje, a šta je to što nam smeta, i tu su stvari jasne. Evo, sad smo se malo okrenuli upravo ovim našim bosansko-hercegovačkim prilikama. Činjenica je da ovdje kod nas u Bosni i Hercegovini, pa čak i šire, recimo na cijelom ovom jugoistočno-evropskom prostoru, nacionalni i vjerski identitet se tako prožimlju da ih je nekada teško, pa čak i nemoguće odvojiti, što možda nije situacija sa kojom se suočavaju na nekim drugim hemisferama, kao što recimo u Sjedinjenim Američkim Državama ili u nekim dijelovima Zapadne i Sjeverne Europe. Kod nas nacionalni i vjerski identitet nekada su stavljen je znak jednakosti između njih, pa se isto tako ekstremizam i radikalizam koji se javlja unutar religija se prenosi na nacionalni i obratno. Profesore Stupar, imali smo priliku vidjeti unazad decenijama na ovim našim prostorima da s vremena na vrijeme upravo taj radikalizam zna izbiti na površinu i jednostavno izbaciti nas čak i na prve stranice svjetskih medija, upravo zbog, neću reći netrpeljivosti među ljudima ovdje, ali nekada zna biti slično tome. Da li je danas dijalogom, da li je danas nekim više otvorenošću jednih prema drugima došlo do prevazilaženja toga, ili dalje tinja ta opasnost? Ovo pitanje između nacionalnog i vjerskog je pitanje slobode. Ja bih želio da kažem jednu istinu, i čini mi se koliko god da govorimo o istini, ako je ne kažemo, onda mi mislimo da se ona podrazumijeva. Izgleda da se ne podrazumijeva. Velika istina jeste da je ovdje narod dobar, zaista dobar. Međutim, neka čovjeku nije dovoljna samo dobrota, potrebna mu je mudrost, znate. I ono što određuje čovjeka jeste upravo sloboda. Dakle, pitanje nacionalnog i vjerskog identiteta je pitanje osnovnih ljudskih sloboda, ali i slobode kao Božijeg oblika ili obrisa u čovjeku, ako mogu tako da kažem. Prosto se postavlja jedno pitanje, po čemu smo mi to slični Bogu? Mi smo slični Bogu upravo što nam je Bog darovao slobodu. Ali ima još jedna stvar koja je vrlo bitna, a to je da sloboda podrazumijeva zajednicu i ljubav. To znači da van zajednice, van ljubavi, vi ne možete da ostvarite slobodu na pravi način. Ovdje imamo dakle ljude koji su dobri i koji su tu svoju dobrotu mnogo puta kroz istoriju projavili na razni način. I
Ja se ne bi sa time složio da su ljudi zli. Svaki čovjek je u suštini dobar. Međutim, radi se o manipulaciji čovjekom ili zloupotrebi čovjeka. Najveći manipulator jeste đavo. I ovdje se na jednom duhovnom planu vodi jedna borba koja se kroz istoriju i kroz vrijeme i kroz konkretne događaje projavljuje. A ta, prosto da kažem, ne može čovjek koji nosi u sebi dobro, koji nosi u sebi Boga i projavlja istinsku slobodu da pogazi drugog čovjeka. Samim tim što gazi drugog čovjeka, on svjedoči da nije utemeljen na vjeri, da nije utemeljen na slobodi, da nije utemeljen na ljubavi. Dakle, šta je rješenje? Pametni i dobri ljudi odlazi s ovih prostora. I najveće bogatstvo ovih prostora jesu upravo ljudi. Mi mislimo da su to rijeke, šume, rudna bogatstva i tako dalje. Potencijal ogroman, prirodni koji nam je Bog darovao. Međutim, pametni i dobri ljudi odlaze s ovih prostora misleći da će na taj način riješiti problem. Međutim, isti ih problem čekaju i na drugim prostorima, na drugim mjestima i tako dalje. Šta je problem ekstremizma u krajnjoj liniji? To je što čovjek nesposoban da voli, on postaje sposoban da mrzi. Ili mi bi rekli, patološko stanje ljubavi, bolesno stanje ljubavi je mržnja. Zato mržnja ima toliko jaku i razornu moć i ona na neki način je izazovna za ljude, jer ljudi projavljuju slobodu na jedan negativan način. Kako sada čovjeka koji je ekstreman i koji želi ekstremnu slobodu projaviti kao kreativno biće, kao biće mira, biće ljubavi ili biće koje nosi u sebi Boga? Pa upravo dakle kroz ljubav. Ljubav i zajednica podrazumijevaju slobodu. Van ljubavi i van zajednice nema slobode. A mi ovdje, ljudi koji živimo na ovim prostorima, upravo u tome što smo različiti, treba da jedni drugi, ne u stvari da namećemo jedni drugima, i to je u stvari povod za one koji nas ne vole i koji nas mrze zbog naše dobrote, da stvore ovdje takvu situaciju kao da smo mi maloumni, kao da nemamo mudrosti, kao da smo zaboravili i ponašamo se kao neka djeca koja su povrijeđena, pa sad očekujemo. Znate, ako ja nekoga volim, ja automatski podrazumijam da će on mene da voli. Međutim, u praksi to nije tako. Ne kaže država da je od ljubavi do mržnje svega jedan korak. Malen korak. Dakle, nismo ravnodušni jedni prema drugima, nego se ili volimo ili mrzimo i u tome znamo ići nekad pretjerano i u jednu i u drugu krajnost. Gospodine Čeman, evo vratimo se ovoj bosansko-hercegovačkoj situaciji i priči o prisutnosti ekstremizma ovdje na ovim našim prostorima. Znamo da se unazad nekoliko godina često govorilo o tome da unutar ne samo islama, nego i drugih vjerskih zajednica postoje radikalni elementi, ali nekako konstantno bio fokus upravo na islamskoj zajednici. Koliko se sama islamska zajednica uspjela izboriti sa takvim pokretima, pod navodnicima pokretima, u svojim redovima? Islamska zajednica, s obzirom na cjelokupnu situaciju, se izborila sa tim problemom. Ja bih rekao vrlo uspješno u odnosu na sav kontekst u kome se to dešavalo. Na način da se ipak pravovremeno reagiralo i da takve ideje nisu našle prođu ni u džamiji, ni u mektebu gdje se uče djeca, ni u medresama, ni na fakultetu. Ali su se u pojedinim džamijama ipak znale čuti takve ideje? Znale su se čuti takve ideje. Međutim, islamska zajednica je reagirala nastojeći da očuva mir i da očuva jedinstvo. Islamska zajednica nije se ponašala ravnodušno prema tome i islamska zajednica je preko svoje strukture slala uputu kako i na koji način se ponašati da ipak ta situacija ne eskalira u otvoreni sukob, a da se sačuva mir i da se sačuva molitva na način na koji se ona, recimo, prakticira kod nas. To su bili teški izazovi kroz koje smo mi prošli, ali islamska zajednica je uspjela da ponudi odgovor i ono što je važno, vjernici slušaju svoju islamsku zajednicu.
postoji jedan manji broj tih ljudi ili tih pobornika te ideje. Islamska zajednica i dalje upozorava na njih. Jasno je kazala koje je to tumačenje iza kojeg stoji Islamska zajednica, tumačenje Islama, a koje tumačenje nije tumačenje Islama niti Islamske zajednice, nego je Reis Efendija poslao jasnu poruku da je to đavolji posao, da je to šeitanski posao. Islamska zajednica stala iza toga, sve muftije, svi glavni imami itd. Tako da, obzirom na izazov, obzirom na ovaj napor koji su imali, ja mislim da se može kazati da im je uzalud trud ipak. Znači, takvi ljudi nemaju mjesta u zvaničnim strukturama Islamske nemaju. Zajednice. Da. Ja znam da niko od vas, niko od ljudi koji su u religijskim vjerskim krugovima ne voli riječ evolucija, ali ajde da je primijenimo u jednom malo drugačijem kontekstu. Koliko je svijet, pogotovo oni koji su religiozni, evoluirao u posljednje vrijeme kada je u pitanju upravo dijalog. Evo, monsignore Topiću, upravo je Papa Franjo prije par dana, govoreći o 50-godišnjici jednog od najvećih događaja u katoličkoj crkvi, a to je drugi Vatikanski koncil i njegove odluke, govori o tome da je upravo ta 65. godina i završetak koncila donio neke radikalne promjene kada je u pitanju dijaloga, kada je u pitanju razumijevanje i samim tim nekako marginalizovanje fundamentalizma, ne samo u katoličkoj crkvi, nego i u drugim. A sve do tada dijalog je bio skoro pa nezamisliv. Koliko smo uspjeli svi zajedno, ne samo katolička crkva, evoluirati, jer do unazad 50-ta godina bilo je nezamislivo da se na nekom svjetskom nivou vjerski lideri susreću, razgovaraju o saradnji, o približavanju stavova i sl. Pa, katolička crkva smatra jednim od svojih zadataka promicanje dijaloga. Reći ću zašto ja to studentima govorim. Ja znam da nisu ni ovdje baš lagana vremena, prikladna previše vremena, pogotovo imali smo rat, poraće, ovu nesređenu političku situaciju. Dakle, pa sve to naravno ljude utječe, i vjernici su, i svećenici, i biskupi su također dio svoga društva svoje. Dakle, prije svega prva točka za obavezu, rekao bi, sada govorim u ime katolika, za dijalog je Bog je stvorio svakoga čovjeka. I zadnja točka zašto treba biti dijaloški i ekumenski raspoložen, Bog želi da se svaki čovjek spasi. To su ključne temelje istine svake velike, barem vjerske zajednice. I to treba imati uvijek na umu. Dakle, crkva u ostalom, Ivan Pavao II. Jeli, sveti je govorio o dijalogu bezbroj puta. On je skupio ovo što ste očito vjerojatno podrazumijevali, onaj veliki skup u Asizu, 86. je gotovo sve vjerske lidere čitavog svijeta i sa ovom porukom koja je već rečena ovdje, dakle, da se ne može ubijati i ratovati u ime Boga. Zato, i samo je Bog gospodar ljudskog života. Sve ostalo je devijacija, sve ostalo je nered, sve ostalo je kvarenje vjerskog učenja. Dakle, katolička crkva i ovdje u Bosni i Hercegovini, ili u ovoj regiji, naravno, ili papa i sada, i ovaj papa je više puta kad je bio lanjske godine u Albaniji, je to ponovio tu misao, da se ne može u ime Boga, u ime vjere ubijati. Naravno, i nisu pravi vjernici ti koji to čine. Nisu pravi vjernici, dakle. I u pitanju samo ubijanje, tu je i progonstvo? Da, i progonstvo, pa dobro, sad vidimo, jer naravno, to ide zajedno. Znate, rat je zašto sve drugo, ne dijalog, ekstremizam, radikalizam vodi zapravo u krajnjoj liniji rat. Zato onda nosi rat je katastrofa, pa onda sve drugo nosi sa sobom. Zato je vrlo važno promicati mir. Ja ću ponoviti, ne znam, hoće li biti na koncu, misao koju jesmo proživjeli rat i ja osobno i ovdje, ubijanje. Kad se ubija, više nema pameti, ni vjere, nema ništa, gubi se dobrota. Put od sveca do zločinca je vrlo kratak, a obratno od zločinca do sveca je vrlo dugačak. I to treba uvijek imati na umu. Dakle, mir nije sve, ali bez mira sve je ništa. A da li su crkve i vjerske zajednice dovoljno snažne da priznaju greške koje su nekada u prošlosti radili? Jer svaka od vjerskih zajednica imala je svoje mračne trenutke. Čuli, pa naravno, ali pazite, treba... Da li se dovoljno glasno pominju te greške? Ne treba i ovdje kad govori, ipak je to mali procenat od bilo kojoj vjerskoj zajednici. Nadam samo se to uočljivije. Nažalost, i mediji vole, a to znači mnogi ljudi, jer se mediji često ravnaju prema ljudima, ono što ljudi vole čitati, slušati, dakle, vole takve negativne događaje. Dakle, ali mislim da treba, ponovno se vraćamo, promijeniti ono što je dobro.
Znate, zlo ide samo od sebe. Čovjeka možete sa 10 cm čak i ubiti, nema problema. Ovu zgradu možete zapaliti, nema problema, ništa sagraditi je teško. Da zamislite koliko treba za čovjeka da ga, jeli, samo majka ga nosi 9 mjeseci, poslije čitav život, koliko je to naporan i mučan posao i težan. Dakle, zato je vrlo važno, ponavljam, ovo pozitivno isticati. Znate. Ja molim, evo, već sam više puta javno, medije da donose u dnevnicima u sve, jeli, negativne vijesti, da donose i pozitivne, a puno pozitivne. I u najgore ratna vremena je bilo pozitivne vijesti. Zato je, dakle, važno. Već ovdje kad to govorite o kraju, naravno da svaka vjerska zajednica, pazite, vjerska zajednica, sada ja ne govorim za druge, pa crkva je tu predajem, ponavljam studentima stalno, crkva u isto vrijeme i božanska i ljudska organizacija. Nije samo božanska, ali nije samo ljudska. I to je često pomiješano da to ne možete nekada razlikovati, zato nekad se daje krivi, dobiva krivi dojam, jer daje se krivi dojam. Dakle, Ivan Pavao II. Je, pa, gdje je god išao, prvo se kajao za sve, sva zlodjela katolika i traže oproštenje. Neko je napisao, jedan vatikanist je napisao da on izgleda kao hodočasnik po svijetu i kaje se na sve strane. Neki su mu unutar crkve to zamjerili. Ali on je upravo to, da bez kajanja nema napretka. Dakle, bez priznavanja vlastitih pogrešaka nema, ni u ispovjedi morate, jer prizna da bi dobili odrješenje i tako dalje, dakle, da bi išli naprijed. Tako da, što se tiče katoličke crkve, mislim da tu uopće nije sporno i ovo je ovdje u Bosni i Hercegovini ponašanje čito vrijeme, mislim da je sad to nesporno. Apsolutna većina je za dijalog, za ekumenizam. Mislim, ja osobno mislim da ću, kad to pitati, već spominjali Bosnu i Hercegovini. Ja ponavljam misao da Bosna i Hercegovina mala zemlja, jer tu duši ima problema za jednu veliku zemlju, jer smo ova tri naroda, ali to sam pretjerio, znate. Sad sam bio neki dan u Beču, u jednom kvartu živi 121 nacija. A mi tri, pa onda ispadaju problemi. Tako. Tamo 121 nacija. Prema tome treba malo stvari staviti u širi kontekst. Dakle, zato je, ja mislim da Bosna i Hercegovina ima poslanje, upravo imamo ove vjerske zajednice, najveće ili ima neke manjih, dakle, za ekumenizam i dijalog. Mi ne možemo svijetu dati, nemamo ni nafte, ni zlata, ni drugo, ali imamo i Papa Franjo, kad je došao, to je isticao na te. I još jedna misao koja ima veze sa onom malo prijašnjom, Papa je rekao, pozivajući se na evanđelje, ali blagomirotvorcima, dakle onima koji mir tvore, čak i nama rekao, nije dovoljno propovijedati mir, treba raditi, treba za mir, dakle truditi se za mir. Profesore Stupar, smatrate li vi da vjerske zajednice, vjetnici, vjerski lideri su dovoljno otvoreni prema greškama koje su pravili u prošlosti da bi jednostavno mogli se riješiti problema koje imamo danas? Pa vidite, opet se prema vjerama i prema ljudima nastupa onako generalno. Prosto nemate jedan kriterijum, nego stavljate, ne vi, nego generalno se stavlja vjera u jedan negativan kontekst. Govori se o nekim grijesima i tako dalje. Grijesi su sastavni dio čovjeka, u stvari. Da, nije zašto? Samo vjerske zajednice. Znate svi ljudi zašto? Zato što je čovjek se nalazi u jednom neprirodnom stanju. Naše stanje u kome se mi nalazimo je neprirodno. Druga stvar, deklarativno osuđivati, kajati se, to ništa konkretno ne znači. To je prosto bacanje prašine u oči. Bitna su djela. A ta djela nas upozoravaju da su ljudi u 21. vijeku pod velikim pritiskom. Postavlja se pitanje koliko mi možemo pritiskati ljude i na koji način ih pritiskati i kakav efekat mi želimo da postignemo. Dakle, ljudi su podložni manipulaciji. Šta nam vjera daje? Vjera nam daje jednu apsolutnu slobodu. Ona nam otkriva jedan novi prostor gdje se mi možemo stvariti kao ljudi, kao Božji ljudi. Vjera nam otkriva da je svaki čovjek Božji čovjek. I ne volim to da sada da se nešto, neko u ime nečije kaje za nešto. Ili da prašta i oprašta i tako dalje. Jednostavno, daj da se mi promijenimo, daj da mi konkretno, evo na primjer u porodici, žena šta treba da uradi ako ima muža, da bi bila tolerantna prema mužu? Ona treba da ga počne voliti. Isto tako muž prema ženi, isto tako djeca prema roditeljima i roditelj prema djeci. Nama je, ljudi, potrebna ljubav. Nedostaje nam božanske ljubavi. Pod velikim smo pritiskom, pod velikom smo manipulacijom. Vjera se
stavlja vjera jednako ekstremizam, jednako fundamentalizam. I vidite, u stvari, evo, čito vrijeme pokušavamo ljudi iz islamske zajednice i iz drugih vjera da pokažu da vjera nije to, da je tu u stvari lažna etiketa koja je naljepljena vjeri. Vjerujući ljudi su Božji ljudi koji nose u sebi ljubav, koji poštuju slobodu svakog drugog čovjeka, koji vole svakog drugog čovjeka. I u tim okvirima, u praksi, u svakodnevnom životu se projavljuju kao Božji ljudi. E to je nama potrebno, u stvari, vjera i vjerujući ljudi su nada za ovaj svijet. Onog trenutka kad se pošalje lažna slika da je vjera jednako fundamentalizam, to smo vidjeli na početku u ovom prilogu, i da vjera je ta koja remeti odnose među ljudima, to znači šapat jedan, izbrišite vjeru ili ograničite vjerujuće ljude i bit će raj na zemlji. To je jedna obična laž koji opet đavo vodi na duhovnom nivou, zloupotrebljavajući dakle ljudsku slobodu i ljudsko, rekli ste malo prije, znanje ili neznanje. Ljudsko znanje je relativno, a neznanje je ogromno. I zbog toga u stvari dolazi, nama je vjera put svjetlosti, put prosvjećenja, put kojim čovjek u stvari sebe ostvaruje kao Božije biće. Naravno, mi smo kroz cijelu emisiju upravo i naglašavali to da ekstremizam i fundamentalizam nisu prava slika bilo koje religije i bilo kakvog vjerovanja, nego jednostavno ono što upravo ekstremisti i oni koji su pripadnici takve radikalne pokreta žele da nametnu kao sliku. Ali da li je borba protiv ovakvih pokreta, ovakvih razarajućih pokreta unutar svake vjerske zajednice, jer oni pokušavaju rastočiti samu religiju na sastavne dijelove, da li je borba protiv takvih pokreta samo na svjetovnim vlastima ili i duhovne vlasti, pod navodnicima? Da li vjerske zajednice i njihovi lideri imaju svoju ulogu u tome i šta mogu danas i u budućnosti učiniti? Gospodine Ćeman. Svakako da imaju svoju odgovornost. Mogu učiniti ono onoliko koliko im se da prostora da učine i onoliko koliko ta svjetovna vlast zapravo ima osjećaja i koliko joj treba ta vrsta saradnje. Vjerske zajednice, ja vjerujem da čine jako puno, prije svega kroz obrazovanje, kroz kadar koji imaju, kroz život sa vjernicima, rade na tom polju jako puno. Situacija bi, ponavljam, bila jako drugačija da to nije slučaj. Vrlo često se stavlja teret na pleća ili adresira se na adresu vjerskih službenika i vjerskih zajednica. Kao da nas ima u društvu, stiče se dojam, ja kad gledam televiziju recimo ili čitam kroz medije, da nas vjerskih službenika ima 90%, a da svih ovih drugih ima 10%. A u stvari je to možda obrnuto. Koliko je to procentualno, koliko nas ima? Da li ti sociolozi i drugi koji imaju, koja je njihova uloga u društvu? Šta oni, koliko oni za sobom imaju ljudi za koje mogu da odgovaraju, da ne kažem sljedbenika? Znači, treba raspodijeliti terete borbe. Naravno da treba raspodijeliti i naravno da treba pozvati sve na odgovornost. Kao što se nas u vjerskim zajednicama, vjerske službenike, bilo da je to u džematu, župi i tako dalje, pita šta ste vi, gospodine, uradili? Šta je gospoda druga uradila? Znači, mi isto tako imamo pravo da postavimo ta pitanja. Ja bih volio da vi ovako pozovete i druge i da pitate šta su oni uradili konkretno. A mi možemo kazati šta smo konkretno uradili. I šta radimo svakog petka, i šta radimo svake nedjelje, i šta radimo svaki sat. I neka dođe neko, neka kaže da smo radili drugačije. I opet nekad se čovjek pita, pa dobro, je li ovo fala za sve? Evo, polako se približavamo kraju emisije, pa nam ostaje otprilike po nekoliko rečenica za svakoga. Evo, krenimo od vas, profesore Stupar. Rješenje, ima li ga i kakvo je? Ima. Rješenje je vrlo jednostavno. Nama je potreban Bog zbog slobode koju nam on donosi. Ali to kažu i ekstremisti. Da, da. Pazite, najlakše je, opet vam kažem, u ime Božije činiti zlo. To je najsigurnije i nekako čovjek ima osjećaj da čini dobro. Vraćamo se opet onoj izreci, dakle, put za pakao popločan dobrim namjerama. Ja bi
mogao da navedem jedan primjer, dakle, ekstremnog mučenja jednog čovjeka. Desio se u Jasenovcu, Vukašin iz Klepaca je bio žrtva, Ustaša ga je mučio i rekao mu, reci, živio Ante Pavelić i NDH. Ako ne kažeš, osjeću ti jedno uvo. Osjekao mu jedno uvo, Sveti Vukašin je ćuta, osjekao mu je drugo uvo, iskopao mu jedno oko, drugo oko. Na kraju rekao, reci, a on kaže, radi ti, dijete, svoj posao. Dakle, ne osuđujući ni zločinca, ne opravdavajući ni žrtvu, ali hoću da kažem koliko čovjek nekada može da bude izmanipulisan i u ime vjere, misleći da čini dobro, činiti zlo. Ali to nama izgleda kao očigledno, dakle, da zamislite, nanosite povredu čovjeku. Isto tako radi i u porodici nastaju tuče, svađe i tako dalje, gdje su najbliži ljudi. Ne moraju da budu ni vjernici ni nevjernici. Ne moraju da jednostavno vrše nasilje jedni prema drugima. Postavlja se pitanje otkuda to u čovjeku. Uvijek zbog toga što mi želimo da nametnemo svoj način razmišljanja, svoj pogled na svijet drugom čovjeku. Zato se vraćam, dobro koje se ne učini na dobar način nije dobro. I da završim ovo, dakle, taj čovjek koji je pokušao i ubio je na kraju ovog Svetog Vukašina, nije više mogao ni da spava, ni da jede, ni da živi kao ljudsko biće, jer se probudila savjest u njemu. U stvari, on je mislio da čini dobro u ime ideala za koji je živio, ali u stvari je činio zlo. Opet i se vraćamo ovome da je prepoznavanje i znanje dakle, opet jedan ključ. Djela. Pokušajmo da svako od nas dejstuje u okviru svojih prostora gdje živi sa ljudima koji sreće da čini dobro. Monsignore Topiću, rješenje? Pa mislim da ovaj primjer nije primjer za vjersku emisiju i drugo da nije, znači, nije taj radio u ime vjere i crkve ili ne znam čega. Dakle, naravno, i to ideologija. Je zloupotreba isto. Da, ideologije. Jeli, vjere je bila, naravno da je Pavelićev sistem bio NDH, teroristička država, ali bilo u takvim okolnostima, da sad da ne otvaramo tu temu. Ono što mislim da je nama važno da mi, evo i to je primjer da bi trebalo s povješću se raščistiti. Treba se, naravno, upoznati, ne treba ništa prešućivati, ali s druge strane treba se polako s njom, dakle, da tako kažemo, obračunavati u najboljem smislu riječi, dakle, da se raščisti, da se dođe do istine, dakle, i sav kontekst, jel, tako je bitno. A ono što se tiče rješenja, rješenje je stalo prije svega do nas, osobno, svaki, znate, najlakše je upirati u druge, znači, treba početi od sebe. To, naravno, nikada nije lako. Nije ni nama vjerskim službenicima lako, znate, uvijek je i ovdje pogotovo popularno napada druge, znate, inače to je od Adama i Eve, znate. Dakle, uvijek je neko drugi kriv. Dakle, treba početi od sebe. Mislim da je to vrlo važno. Reću jednu misao koju je onaj Blake, pjesnik, filozof, rekao, za triumf zla je dovoljno da dobri ljudi ništa ne čini. Zato je važno, dakle, da ne govorimo šta trebate vi čini, šta ja trebam od opet sebe početi. Dakle, i to, mislim, ponovit ću opet od odgoja, od medija, od svega. Dakle, mislim da je bilo vrlo važno promicati dobrotu ljudsku, dakle, nju buditi. Dakle. I drugo, da ne bude puno više su dobra učinili vjerske zajednice nego eventualno ovi propusti pojedini ili na dugoj povijesti ili ljudskoj povijesti, tako dalje. Dakle, da ne bi ostalo samo, čujte, koliko crkva katolička u Europi ima preko 11.000 škola, preko 4.000 bolnica, dječji vrtića jedno 5-6.000. Dakle, to je ogromno dobro. Dakle, na stranu propovijedi, sve ostalo, kateheze ili tako dalje. Dakle, čini ovome društveno smislu riječi i to je jedno, mislim, veliko ogromno bogatstvo. Gospodine Čeman, evo i vaše završne tri rečenice. Možemo kazati da je jedno od rješenja koje ima i na kome radi islamska zajednica djelovati u dva osnovna pravca kada govorimo o radikalizaciji i ovoj temi. Jedno je širiti kulturu umjerenosti, općenito. Dakle, da ta umjerenost jednostavno mora postati standard našeg života, privatnog, vjerskog, javnog i svega ostalog. Da ta umjerenost treba da bude na neki način normirana, definirana. Šta je to umjerenost za mene i za druge? I mi smo kroz Centar za dijalog i kroz druge napore
radimo i radit ćemo i to prepoznajemo kao naš diskurs koji treba islamskoj zajednici i na kome radimo. A drugo je širenje kulture dijaloga. Mi smo se na međureligijski dijalog navikli, mi u Bosni i Hercegovini u islamskoj zajednici nemamo problema s tim i to je dobro. Međutim, ono što se mi unutar islamske zajednice nismo navikli, jer nam to možda nije ranije toliko ni trebalo, jeste međumuslimanski dijalog i mi sad radimo i na toj vrsti dijaloga. Ovo što ste govorili da imamo u džamijama i tako dalje, pokušavamo putem dijaloga da to razumimo i čuju nas svi oni koji hoće da čuju, ali nekad je gluhom džaba šaptat. Naravno. Evo, završavamo ovu našu emisiju upravo u tom tonu da je dijalog neophodan ne samo između vjerskih zajednica, nego i unutar svake vjerske zajednice pojedinačno. Ekstremnih i radikalnih pokreta i ljudi koji to zagovaraju bilo je i uvijek će ih biti, ali nadamo se da će evo i ovakav naš razgovor pomoći da se demistifikuju neke stvari i da u budućnosti se lakše borimo protiv svega onoga što nanosi najprije loš ugled i ljagu samoj vjerskoj zajednici iz koje takav ekstremistički pokret dolazi i potiče. Vama, poštovani slušalci, hvala na pažnji i gledalci, naravno, a vama, gospodo, također hvala na prisustvovanju u emisiji. Do narednog puta i do narednog izdanja Religijskog foruma.